Dobrodošli u kontrapovijest. Za jedne najvažnija ličnost u povijesti ljudskog roda, sin Boži pa i sam Bog, dok drugi ni ne vjeruju da je uopće postojao. Danas ćemo razgovarati o Isusu iz Nazareta i o eventualnim kontroverzama po pitanju njegovog postojanja. O tome ću razgovarati sa svojim kolegom, povijesničarom i profesorom na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, Trpimirom Vedrišom. Trpim dobrodošao u kontrapovijest. Hvala ljeva. Pričao sam neki dan sa svojim prijateljem koji je katolički svećenik i rekao sam mu da ćemo pričati o povijesnom Isusu. On mi je rekao, meni to u stvari najmanje bitno, dakle meni je bitan metafizički Isus. E, mi danas nećemo pričati o metafizičkom Isusu, međutim, volio bi da u stvari popričamo malo o tome što znamo doista kao povijesničari e, o Isusu ili ajmo krenuti od toga kako bi ga u stvari trebalo nazivati. Mi ga nazivamo Isusom, dakle postoje li još neka imena koja u stvari, kruže? Pa, mislim, teoretski možemo se vratiti na izvorno hebrejsko, odnosno aramejsko ime i naziva ga Ješua, Jehošua. Možemo ga nazivati prema grčkom, latinskom ili kojem god jeziku. Međutim, čini mi se da je to na neki način tu sekundarno za, za, ova pitanja. E, što se tiče, dakle, tog povijesnog Isusa, ja bi prvo rekao da je to je jedno u moderno pitanje naime kroz kršćansku tradiciju stoljećima na neki način nije se ni postavljalo pitanje njegove njegovog postojanja ono ja. se podrazumijevalo i isto tako ovaj da kažemo metafizički Isus nije se odvajao od povijesnog Isusa i u tom smislu to je jedna jedno novo pitanje novi fenomen koji se pojavio da tako kažemo u historiografiji teg od 18. stoljeća A zašto? Pa u stvari na neki način razvoj uh, upravo kritike izvora u 17. stoljeću ranom 18. stoljeću doveo je do toga da su se evanđelja, odnosno novozavjetni spisi i drugi spisi kršćanskih autora počeli čitati na isti način kao druga povijesna svjedočanstva. Mm. Dakle, do tada, naravno, čak niti u protestanskoj reformaciji nije se dovodilo u pitanje nekakva vrsta vjerodostojnosti, autentičnosti novozavjetnih spisa. E sad, oprosti što te prekidam, ali e, spomenuo se sada evanđelja kao povijesni izvor. E, ajmo da te možda podijeliti na skupine, dakle, što uopće, kad govorimo o izvorima, o, o, o životu, kako bismo ih podijelili? Dakle, ko je, ko sve koje su, koji su to sve izvori pa ovako dakle mi bi kao povjesničari najradije imali izvore koji su što bliži izvoru da budu na neki način ono autentični da ih imamo što više da ih možemo kombinirati i uspoređivati i onda da imamo različite vrste izvora u tom smislu recimo govoreći o isusu kao povijesnoj osobi e, možemo postaviti pitanje onih izvora nastalih u krugu neposrednog ljudi koji su ga poznavali ljudi koji su poznavali ljude koji su poznavali isusa i to su u principu evanđelje odnosno novozajetni spisi međutim često se na njih, njih na neki način stavlja u zagradu upravo zbog ovog da kažemo ove teološki dimenzije koja je gotovo neizlučiva ne iz tih tekstova. E, onda neki kažu, ajmo vidjeti što kažu izvori recimo nekakvi neovisni primjer grčki ili rimski autori e, i tu treba reći da se svjedočanstvo o isusu u principu ne javljaju prije početka drugoga stoljeća mm -hmm. e sad s jedne strane željeli bismo imati nekakve kao objektivne ili neuključene promatrače međutim činjenica da najrani izvori dakle recimo ne znam ono poznato pismo plinija mlađega koje se dotira 112. godinom stvarno govori već o isusovim sljedbenicima u bitini i pita cara trajana što s njima treba učiniti dakle on donosi čitav niz vrlo dragocjenih podataka o tome što su kršćani početkom drugog stoljeća vjera vjerovali, ali se ne može uzeti kao nekako direktno svjedočanstvo o Isusu. Često se spominje Josip Flavije, dakle, kao jedan od možda prvih. Da, Josip Flavije bi kronološki bio možda najraniji dakle, izvor, dakle, obično se datiraju njegove židovske starine u posljednje desetljeće prvoga stoljeća, međutim, on spominje Isusa eksplicitno na, na, dva mjesta. Dakle, na jednom mjestu spominje u stvari Jakova Isusova brata i drugo je ono poznato Flavijevo svjedočanstvo gdje daje neku vrstu gotovo kao kreda ili vjerovanja u Isusu. Međutim, veliki dio stručnjaka danas drži da je riječ interpolaciji, bilo potpuno i bilo djelomično iz kršćanskih je. autora, uh -huh. jer naravno Flavije sačuvam tek u kasnijim prijepisima. Uh -huh. Dakle, njegovo svjedočanstvo, kad bi bilo zaista Flavijevo, bilo bi u stvari svjedočanstvo kršćanske vjere sa već razvijenom kršćanskom, u stvari, kristologijom. U stvari, to je zanimljivo jer u stvari, Flavije nije kršćanin. Flavija je, e, on je, dakle, židov, ostao i dalje. E, dakle, m, š, kako, kako bismo onda to, dakle, onda bi to bio doista dokaz da je postojao ako neko ko je čak njegov i protivnik, da tako kažemo, da. spominje ga u on kontekstu. Da, da, ali stvarno kad se pročita taj, taj ulomak, to Flavio svjedočanstvo, on govori o Kristu, da je bio Mesija, da je činio stvari koje nisu za ljude, dakle u tom smislu jednostavno jedan nadnaravni Isus. I kažem, zato većina stručnjaka drži da se radi o interpolaciji kasnije kršćanskoj. Ali što se tiče Flavio, interesantno, on uistinu je bio židov koji je tijekom ovoga sukoba sa Rimljanima prešao, da tako kažemo, na rimsku stranu i onda je služio svojim dijelima kao tumač židovske povijesti i tradicije za svoje nove prijatelje Rimljane, da tako kažem. Ali evo, to svjedočanstvo također nije u nekako eksplicitno neposredno svjedočanstvu da nije dakle josip Flavije živio ili surađivao sa kristom pa da možemo o tom e, dolazimo do evanđelja e, naravno danas govorimo u novom zavjetu o četiri evanđelja mm -hmm. međutim čak da na stranu sad pustimo i ona evanđelja koja nisu u novom zavjetu mm -hmm. ali e, koliko evanđelja su na neki način E, e, sukladna jedno drugome i e, imali nešto što se bitno razlikuje od evanđelja u evanđelju po pitanju Isova života? Dakle, e, neka vrsta različitosti između evanđelja uočena je vrlo rano. Vidimo kod prvih kršćanskih autora drugog stoljeća, oni već raspravljaju i trude se dokazati nekakav sklad među evanđeljima. Dijelo čak jednog autora iz, Malog Zaveta, iz Male Azije doslovno nosi to ime, sklad između četiri evanđelja. Dakle, vidimo, to bilo, je nešto što su uočavali i kritičari i apologeti i pokušali su to u skladu. Ono što je važno reći da Evanđelja nisu nastala za istu zajednicu u isto vrijeme i sa istim nakanama. Dakle, to je vrlo jasno da teološka poruka sva četiri Evanđelja ili svakog od Evanđelja u nekom smislu drugačija. Uh -huh. I u tom smislu i slika Isusa koji oni posreduju je drugačija. Međutim, što se tiče same nekakve kronologije ili događaja, ja u stvari tu ne vidim i čini mi se da postoji konsenzus oko toga, nema nekih dramatičnih razlika. Dakle, možda je Ivanovo nešto. Dakle, oskače to je zadnje. naravno, znači sinoptička Evanđelja, ova tri evanđelja, evanđelja Mate, Marko i Luka, dakle su međusobno srodni, da tako kažemo slični i oni se obično datiraju znatno ranije od Ivanova evanđelja. Za Ivanovo se kaže da je najteološki evanđelje koje je nastalo najkasnije i već odražava onu nekako, ajmo reći, potpuno formuliranu teološku sliku o Isusu kao Kristu, odkupitelju, Mesiji, sinu Božiju. Zato i ima slično. i apokalipsu i tako dalje, tako, E sad, ovako, ajmo sad ostaviti na stranu, iako smo povizničari, to nam je najvažnije, ali iz svega što znamo ili što nam ti izvori kakvi jesu da jesu, kako bismo sad da napravimo jedan, jedan CV Uh, uh, Isusa, dakle, uh, gdje se rodio, uh, kako je on uopće, imamo li čak ono, kako, kako je mogao izgledati u tom trenutku, kojim jezikom je govorio, kako bi izgledao ta jedna uh, uh, retrospektiva Isova života? Dakle, uh, na to pitanje također ne moguće dati jednoznačan odgovor, jer ono što je nazvano u historiografiji potraga za historijskim Isusom, dakle, rasprava koja traje u historiografiji već sad 250 godina, iznjedrila je čitav niz mjerova gdje su rajšti autori, rajšte skupine, zauzeli vrlo rajšte pozicije. Dakle, u nekom smislu imamo jedan široki spektar mišljenja od takozvanih miticista koji smatraju da Isus uopće nije postojao kao povijesna osoba. Dakle, to je vrlo jedna mala skupina među, da kažemo, kritičkim stručnjacima za Novi Zavet, minorna u brojčanom smislu, ali u nekom smislu popularnosti dosta glasna u posljednje vrijeme, pogotovo na internetu. Dakle, recimo, ako pitate te ljude, oni će reći da Isus nije postojao i da njemu ne znamo ništa jer je on konstrukcija autora Evanđelja, dakle prve kršćanske zajednice, kao nekakav mitski lik. E sad, na tom spektru, ako krećemo prema onoj tradici, na poziciji imamo autore recimo koji su tijekom te rasprave došli do zaključka da evanđelja sadrže neke vrijedne povijesne podatke o isusu ali treba otkloniti ono što je fiktivno ili mitsko ili slično međutim tu nastaje jedan ozbiljan metodološki problem dakle po kojim kriterijima možemo razlučiti nešto što je navodno fiktivno ili mitsko od onoga što bi bilo povijesno. Jer u prvom stoljeću kategorija stvarnosti nisu današnje kategorije, dakle, nadnaravno, nadnaravno, vjerojatnost čuda, dakle, tu su se naravno jako promijenile pozicije. Dakle, ne samo da je Isus objekt takvog pristupa, nego dakle brojni drugi likovi su dakle rezultat vremena ili plod vremena. Da, i sad iz perspektive te nekakve kritičke historiografije Isusu često se kaže da vjera u Isusa, dakle ajmo reći ta teološka dimenzija na neki način čini ljude subjektivnima s obzirom na razumijevanje evanđelja. Međutim, u toj raspravi se pokazalo da u podlozi oni koji žele izlučiti te čudesne elemente postoji također takozvana naturalistička predrasuda uh -huh. koja kaže a priori čuda su nemoguća. Uh -huh. E sad, što to znači? To znači da čovjek čitali jednim ili drugim pogledom, jedan će reći u redu to je moguće jer se radi u o ekskluzivnim događajima koji su suvremenicima bili neobični, ovaj drugi će reći ne, a priori je nemoguće čudo ovakvo ili onakvo uh -huh. i u tom smislu će ih onda isključiti. Uh -huh. Dakle, sad je tu jasno da svi vi koji želimo napraviti ne može možemo napraviti jedinstveni cv uh -huh. jer različiti autori s različitih pozicija neće se složiti sa time što će ovaj drugi staviti u životopis uh -huh. ali ono uh -huh. dakle, što, što dakle, imamo sad kao mainstream nekakav dakle oni koji idu na vjeronauk ili tko želi dakle nešto pročitati uh -huh. pročitat će o tome da se isus dakle čak i oko toga sam vidio dakle, je li se on doista rodio u betlehemu uh -huh. ili se ipak rodio u Naz nazaretu ako ga se zove isus iz nazareta da dakle oko toga postoje isto različita različite mišljenja međutim možda samo malo da se vratim natrag u povijest. E, dakle kao plod ovih rasprava o kojima sam govorio, dakle pojavile su se te neke pozicije koje su danas jasno ocrtane. I sad e, ako pokušam sagledati šire tu situaciju, moram reći sljedeće, recimo, ne znam, jedna skupina istraživača pod imenom Jesus Seminar koja je djelovala u SAD-u između sredine 80 godina do današnjega vremena, e, u nekoliko navrata je napravila konferencije da odluče o tom što je sigurno povijesno. Mm -hmm. Dakle to bi opisao kao neku vrstu minimalističke pozicije i to je vjerojatno ono na što aludiraš. Dakle oni su imali jedan interesantan, specifičan sistem odlučivanja, dakle skupina 30-ak, 50-ak ili više znanstvenika glasovala je o pojedinim uh, ulomcima uh, novozavjetnih tekstova mm. Evanđelja i onda su imali kriterije izbora, recimo crne kuglice, crvene, ljubičaste i sive i odlučili bi recimo nešto je jako vjerojatno, nešto je moguće vjerojatnije, nešto je manje vjerojatno, nešto sigurno nije istina. Šta je opstalo? Dakle, što je opstalo? Oni su uh, objavili, su, mislim, 1998. knjige, uh, knjigu The Acts of Jesus kao dijela Isusova, gdje su izlučili, ne znam, desetak temeljnih pozicija. Oni, recimo, su smatrali da je Isus rođen u Nazaretu, i, mm -hmm. odnosno da je rođen, pardon, u Betlehemu, za razliku od ovih koji izrazito kritični čak tvrde da, ne znam, Nazaret nije postojao ili da je sigurno nije išao u Betlehem i slično. Dakle, oni kažu rođen je, uh, dakle, u Betlehemu, živi u Nazaretu, ste uh, majka mu se zvala marija uh, josip vjerojatno nije bio njegov biološki otac uh, uh, okolo je dakle putovao po Judeji, po Galileji, činio je dobra djela družio se sa siromašnima uh, dijelio je dakle neki zajednički obrok uh, propovijedao nekakvu vrstu mesijanske nade apokaliptične nekakve dakle, uh, vjere i konačno ovi ovaj detalji oko njegovog pogubljenja da je bio kao pobunjenik pogubljen smaknut i sad dolazimo do ovih točki gdje su oni zaključili sigurno nije uskrsnuo, sigurno nije hodao po vodi, sigurno nije slično. Međutim tu smo već na ovom polju stvari opet ajmo reći teološke spekulacije. Mm. Ali evo recimo, ovo je jedna vrlo, vrlo jezgrena minimalistička pozicija. E, ovdje, se. E, ovdje mi je sad zanimljivo jednu stvar rekao koja mene isto zanima. Mm -hmm. e, rekao si dakle, on je pogubljen e, kao pobunjenik, ali rekao si dakle da je on u stvari najavljivo nekakve apokaliptične vizije, što u stvari u tom trenutku nije bio, nije bio prvi niti jedini niti absolutno, posljednji. Absolutno. Međutim, postoje tumačenje da je on u stvari pogubljen ipak zbog svojih političkih stavova. Da. Možemo li ga dakle, smatrati revolucionarom ne samo u teološkom smislu nego i u ovom političkom smislu. Da, dakle, evo to je jedna od pozicija, jedna od slika Isusa koja su su oblikovane kroz dakle, te rasprave i ni niza autora danas smatra da on bio stvari politički pobunjenik sa svojim argumentima od toga da ne znam, nije zabranio Petru da uzme mač sa sobom ono, u kontekstu posljednje večere i niza drugih čitanja između redaka nekih njegovih izjava. Činjenica da su ga pogubili rimljani kao protivnika države pobunjenika su neki od argumenata u prilog takvom shvaćanju. Međutim, ja bih rekao da ovdje ova moderna distinkcija između političkoga i nekakvog duhovnog ili eshatološkog apsolutno nije primjenjiva na uh, izrael vrijeme. prvoga stoljeća naime imamo nekoliko velikih pobuna u vrijeme isusova rođenja dakle gdje vidimo da su ta duhovna iščekivanja apokalipticistička izmiješana sa, sa željom za političkim prevratom i u krajnjoj liniji dakle ti poznati jeseni zajednica na mrtvom moru su predviđali neku vrstu kataklizme u kojoj će se oni fizički boriti sa otpadnicima sa poganima i slično dakle e, osobno ja sam ja bi bio malo prezni prema ideji da je bio revolucionar pogotovo u nekom modernom smislu i pogotovo s idejom ne kakvog radikalnog prevrata čak nasilnog dakle meni se osobno to čini pozicija vrlo teško održiva ali kao što sam rekao zaista e, mislim da imamo slika isusa gotovo koliko i uvjerenja mm -hmm. danas kad čitamo autore od ne znam od žižeka ili ovoga drugih pa do ne znam pape benedikta slika isusa je poprilično različita mm -hmm. naravno. E, um, Vratimo se samo na trenutak, pošto ovo govorimo o nekakvom pred, u adventskom, pred Božićnom dakle, naravno, očekuje se e, dan e, koji se slavi kao rođendan, dakle, e, Isusa. E, što možemo o tome, dakle, kada uopće dolazi, dakle, u srednjem vijeku, kada se počinje slaviti Božić kao tako, dakle, zašto uzet baš 20, da li se Isus rodio četiridvanaest pa ovako prvo najstariji izvještaj isusovo rođenju, dakle u evanđeljima dakle recimo u lukinu evanđelju taj naravno datum nije spomenut mm. imamo neku vrstu datacije spominje se dakle vladavinu cara augusta heroda kvirinje upravljanje sirijom i u tom smislu možemo unutar nekoliko godina smjestiti ono što autor evanđelja datira kao isusovo rođenje međutim važno je za reći da čini se da u prvoj kršćanskoj zajednici taj najraniji sloj E, dakle, vjerovanja e, je naglašavao više tu duhovnu komponentu, važnost utjelovljenja u tom teološkom smislu, a kao da nisu bili jako zainteresirani mm -hmm. naglašavati te detalje. E sad, pitanje kad se onda pojavljuje proslava Božića, e, ovaj datum 25.12. je, dakle, postoje isto različite teorije kako je taj datum se pojavio kao datum proslave. E, dakle, prvo je, dakle, negdje od kraja 19. stoljeća pojavila se ta ideja da je to datum posuđen od proslave e, onog blagdana nepovjedivog sunca Sol Invictus. Mm -hmm. Međutim, čini mi se danas da ova teorija je poprilično obeskrijepljena. Naime, prvo sigurno pojavljivanje tog datuma kao datuma proslave nepobjedivog sunca je zabilježeno u istom spisu u kojem se tri puta spominje da je na taj dan rođen Isus. Dakle, to je takozvani kronograf iz 354. godine, sredine četvrtog stoljeća. Međutim, novije istraživanja sad pokazuju da su neki kršćanski autori već krajem drugoga stoljeća, početkom trećega, operirali sa tim datumom i to na temelju jednom potpuno druge logike, naime kalkulacije, E, prema njihovom svačanju stvaranja svijeta, proslave prve pashe, Isusova pogubljenja. Aha, aha. Rekonstrukcija je bila, dakle, evo recimo, e, e, Hipolit na primjer, evo sljedeću rekonstrukciju. E, Isus se rodio 5502. godine od stvaranja svijeta i onda svijet je stvoren, mislim da je 29. ožujka, prva pasha je bila slavljena, e, ili 29. je bila prva pasha, 25. je bilo stvaranje svijeta mm -hmm. i u tom smislu se kalendarski izračunao datum. Mm -hmm. E sad, ono što znamo dalje je da taj datum sigurno u četvrtom stoljeću bio prihvaćen u Rimu i recimo u Africi, ovim latinskim pokrajinama, ali zanimljivo na kršćanskom istoku se e, ro, Isusov rođendan, odnosno taj misterij utjelovljenja i rođenja, slavio u današnjem reći e, u siječnju, dakle šest mm -hmm. sjećnja. E, ono što znamo da krajem četvrtog stoljeća su u stvari ti istočni autori dakle crkveni oci recimo Grgur Nazijanski ili uh, Ivan Krizostom, u propovjedima iz 80. godina priznali da su prihvatili taj datum mm -hmm. i vidi se da to u stvari je neka vrsta novine kojoj se još da kažemo vjernici opiru. Mm -hmm. uh, ono što je interesantno ipak da je taj datum bio prihvaćen do kraja antike u većini dakle kršćanskih dakle crkava i kao takav je onda nastavio figurirati kroz čitav srednji vijek. E Brojne danas se kontroverze svode oko toga, dakle, nekako znamo za dakle kada je rođen, gdje je rođen, da, kao mali, dakle, uz oca i tako dalje. Međutim, onda od jedan put, malte na zadnji njegovi dani, tih nekoliko godina, deseta godina, svi onda pitaju šta se tu događalo, zašto to nitko ne spominje i da li je, i onda ima usto ono da je putovao, da je bio u Indiji, da je bio u, ne znam, u Velikoj Britaniji šta s tim možemo reći? Pa bak, dakle, to je na neki način ono prazna ploča te godine. O njima ništa nije zabilježeno. Očito autorima Evanđelja ili njihovoj publici to ili nije bilo interesantno ili iz različitih razloga, dakle, nije opisano. Mm. E, naravno, taj prazan prostor koriste e, autori koji su domišljati, dakle, maštoviti i onda pokušavaju tu pisati različite priče. Međutim, meni se čini da čitav taj žanr e, Isusa putnika u Indiju, Isusa putnika u Ameriku je spada u nekakvu znanstvenu fantastiku. Kao i, njegova, kao i njegova obiteljski život, dakle, nekako svi znaju za Mariju kao majku, to je recimo sigurno. Josip u tom kontekstu u kojem je, eventualno uh, brat Jakov. Uh, međutim, onda tu počinju nagađenja, je li on, a tu sad bih volio da se vratimo na onu priču, dakle, kako je on u stvari po tebi mogao izgledati? Kojim je jezikom uopće govorio? Pa danas se pretpostavlja da je govorio aramejskim jezikom i vrlo vjerojatno da je imao neko znanje donekle grčkog. Uh -huh. Dakle, jer u to doba, dakle, na području Palestine, odnosno Sirije ili današnjega Izraela, recimo, govorio se uglavnom aramejski, hebre bio dakle kultni jezik religioznih židova, e, bilo je dosta grčkoga i o, čak i nešto malo latinskoga. Mm -hmm. Dakle, koliko ja shvaćam danas većina autora koji se ozbiljno bave novim zavjetom, drže da je govorio aramejskim i možda donekle grčkim. Onako kako o tom kruzu pasi dakle kako govori to je teško da. reći. Da. Da. Još jedna stvar vezana uz ime, rekli smo dakle, da postoji različita uh, način izgovaranja imena, naravno i u onom vremenu i u onom prostoru i danas. Međutim, šta je krist? Dakle danas se jednostavno ne izgovara jedno bez drugoga. Dakle, šta je u tome smislu Krist? Dakle, Krist je grčka riječ Hristos. Hristos doslovno pomazanik, to je grčki prijevod hebrejske riječi Mešija, Dakle, onaj boži pomazanik. Mm -hmm. I danas ljudi doživljavaju Isus Krist nešto poput imena i prezimena. Mm -hmm. Međutim, reći Isus Krist je već na neki način teološka tvrdnja. Dakle, mm -hmm. reći, Isus je Mesija u stvari doslovno. Mm -hmm. I u tom smislu ovi autori koji su kritični, koji žele imati odmak, neprestano naglašavaju govorimo povijesnom Isusu ili Isusu iz Nazareta. Međutim, čini mi se kao ovaj plod ove rasprave o evanđelju, dakle, na neki način kao da su se mišljenja po tom pitanju jako razdvojila, gdje s jedne strane imamo radikalnu kritiku i dekonstrukciju, a s druge neku vrstu afirmacije tradicionalne pozicije. O čemu se radi? Naime, ima jedna zgodna izjava um, britanskog socijalnog antropologa Edmunda Leacha, koji je jednom rekao pokušati vratiti evanđelje onu prvobitnu neku istinu je kao i već smučkane kajgane ponovo napraviti J jaj, pravo ono jaje. Da Kaže, dakle, jednostavno ti tekstovi su toliko impregnirani manijerom autora, dakle oni koji su nešto doživjeli ili čuli preneseno usmenom predajom, da je vrlo, vrlo teško razmrsiti što bi se tu bilo ono usko nekako povijesno sigurno, a što bi bilo dakle nekakav nadnaravni dodatak. E, za kraj, dakle, da kažemo nešto i o toj smrti, dakle, koja je naravno dakle, u ovom teološkom smislu je posebno važna. Međutim, u povijesnom smislu, dakle, neki će reći, dakle, dogodilo mu se ono što se dogodilo većini ljudi koji su se ponašali u, u ono vrijeme na, na, isti način, dakle, raspeće. Imamo li tu možda nekih odstupanja, dakle, i po evanđeljima i po nekim povijesnim izborima, na koji način je Isus završio svoj život? Pa, mislim, ono što imamo u evanđeljima je na neki način sukladno, da je bio suđen i nakon toga razapet. I to je nešto što dobro zna znamo iz povijesnih izvora da je bila tipična metoda pogubljivanja, vrlo okrutna. Imamo sad i nekih arheoloških svjedočanstava, dakle nalaza kosti u sačavlima koji nam daju točno rekonstruirati kako se to ovoga radilo i niz povijesnih izvora koji o tomu govore, kao jednoj izrazito okrutnoj, bolnoj, dugotrajnoj, mučnoj, mučnoj smrti. Dakle, u samim evanđeljima nema možda toliko prijepora, međutim, već u ranome kršćanstvu se javljaju drugačiji glasovi. Recimo, u židovskom metalmudu, recimo, na jednom mjestu je zabilježeno da je bio obješen u oči pashe. E sad, neki su to uzeli kao dokaz da bi to govorilo o nekakvom drugom obliku smrti. Isto tako, pojavili su se i neki glasovi među kršćanima koji su smatrali da on u stvari nije bio pogubljen, dakle među nekim uh, gnosticima koji su tvrdili da je neki način izbjegao tu smrt u zadnji čas ili da je samo prividno stradao. To je recimo tradicija koja je u ranome islamu bila preuzeta i današnje mišljenje muslimana o toj stvari počiva u stvari na toj ranokršćanskoj, da tako kažemo, heretičkoj interpretaciji njegove smrti. Za kraj moje pitanje dakle i kao znanstvenika i tebi kao znanstveniku ali i kao vjerniku um... Imaju li uopće ovakve rasprave smisla? Dakle danas 2000 godina nakon dakle imamo ljude koji što god im se pokazalo kao dokaze neće vjerovati i one koji bez obzira na, na nedostatak dokaza će i dalje vjerovati dakle kako kako bi tvoj, dakle gdje je tu negdje tvoja da tako kažem i dihotomija možda i kao znanstvenika i kao vjernika kada je u pitanju eh, rasprava o povijesnom Isusu. Dakle, prvo što mi se čini da postoji znanstveni konsenzus oko toga da je bio povijesna osoba. I ono što sam rekao, postoji na neki način spektar mišljenja od onih minimalističkih do maksimalističkih. Ono što mi se čini važno prvenstveno kao znanstveniku i kao čovjeku, mislim da je vrlo važno da postoji neka vrsta platforme ili trga gdje postoji konsenzus oko metoda, pristupa i načina razgovora. Dakle, to je nešto što često u našoj akademskoj zajednici šire, dakle u društvu nedostaje, a to je da bismo trebali se složiti oko toga na koji način, o čemu raspravljamo i onda naravno biti u stanju artikulirano i civilizirano raspravljati. Dakle, za mene tu ne postoji u stvari nekakav raskol. Jednostavno vidim da sa različitih pozicija, sa različitim samohama, prihvaćujući različite u tom jednom velikom složenom silogizmu zaključke, jednostavno gradimo svoj odnos a, prema toj složenoj stvarnosti koje nasljeđe, dakle, o Isusu. E, Uzeo mi u stvari riječ e, izosta za, za kraj. E, dakle, ušli smo u ovaj razgovor iz različitih perspektiva, iz različitih postavki, dakle, od nekoga koje je praktični vjernik do nekoga koje živi dakle, u obitelji koja nije vjernička. Međutim, mislim da smo evo i ovim razgovorom pokazali da doista može postojati i mora postojati dijalog između ljudi koji se e, eventualno ne slažu ili koji ne znaju o istim stvarima isto. Tako da evo volio bi da je ovo e, da bude i poruka dakle i našim kolegama možda da o brojnim drugim temama možemo na ovaj način raspravljati. Ne, znam, s obzirom da se evo e, bliži e, Božić, evo dopustit ću i tebi, odnosno ne dopustiti, nego omogućit ću da i eventualno i ti E, e, izraziš na neki način kroz zadnju rečenicu a, a, svoj stav i o Božiću i ono što tebi znači, a onda ćemo i odjaviti emisiju. Pa evo, možda rekao bih onda za, za naše gledatelje i slušatelje, želio bih svima a, da u miru dočekaju i u radosti proslave dakle ovaj veliki blagdan za one koji vjeruju u misteriju tjelovljenja Kristova a, i jednostavno u nekakvom miru i razumijevanju kad god ga slavili. Evo, neka im je radostan i miran Božić. Poštovani gledatelji, evo, dakle, bez obzira da li vjerovali ili ne vjerovali, ja vam također želim sretan Božić kad god ga oslavili. S druge strane, e, vjerujte u ljude koji žele dobro, koji čine dobro, koji se bore za siromašne, koji se bore protiv tiranina. Tako da u tom smislu i u tom duhu evo, zatvorit ćemo i završit ćemo ovu današnju emisiju. Vidimo se sljedeće godine u, na Vida TV. E, pratite nas na YouTube kanalu, na društvenim mrežama i do sljedećeg puta doviđenja. Sretan Božić!